Pozdrav svima, radimo polinome, rastavi na činioce. Dakle, dat nam je jedan polinom koji treba da rastavimo na činioce. S obzirom da imamo osnove koje se ponavljaju, gledamo šta možemo sve zajedničko da izvučemo ispred zagrade. Dakle, prvo posmatramo to za brojeve. Imamo 36, 12 i 48. Dakle, treba da pronađemo zajednički, najveći zajednički delilac za ta tri broja. Pa, s obzirom da imamo 12 kao najmanji broj, a on je činilac i broja 36 i broja 48, onda ćemo izvući 12 ispred zagrade. Sad posmatramo A, ovdje imamo A na treći, A na kvadrat i A na kvadrat. Dakle, izvlačimo A na kvadrat, dakle gledamo najmanji stepen. Imamo X, X i X, izvući ćemo X. Sad imamo B na četvrti, B na četvrti i B na šesti. Dakle, gledamo najmanji stepen, to je B na četvrti. Dakle, sve to ide ispred zagrade i sad gledamo šta nam je ostalo. Dakle, ovdje smo izvukli 12, a imamo 36. Mi 36 dobijemo kao 12 puta 3. Dakle, 12 smo izvukli, ostalo nam je 3. Izvukli smo A na kvadrat, a ovdje imamo A na treći. Dakle, ostaje nam jedno A. X smo izvukli, dakle ne ostaje ništa, ostaje puta 1, a to ne zapisujemo. I sad imamo ovdje B na četvrti koji smo izvukli također puta 1 i to ne zapisujemo. Minus, ovdje smo 12 izvukli, dakle to ne zapisujemo, to je 1 puta. A na kvadrat smo izvukli, također X smo izvukli, B na četiri smo izvukli, dakle bukvalno smo sve ovo izvukli ispred zagrade i zato moramo sada napišemo minus 1 pošto je sve izvučeno. Mi znamo da kad taj broj pomnožimo sa 1, onda on ostaje isti. Zato se piše minus 1. Pa imamo plus. Dakle, ovdje imamo 48, a 48 dobijemo kao 12 puta 4, što znači da nam ostaje 4. A na kvadrat smo izvukli, x smo izvukli, ovdje imamo b na šesti, a mi smo izvukli b na četvrti, dakle ostaje nam b na kvadrat. Dobro, ovo u okviru zagrade kad pogledamo 3a minus 1 plus 4b na kvadrat ne liči na ništa, tako da ćemo ga ostaviti u ovom obliku. To je to, pozdrav!